Imamo pre dobre vijesti koje me baš vesele kad je Bitcoin u pitanju, kad je budućnost Bitcoina u pitanju, kad je sve ono što nas čeka kroz nekoliko godina u pitanju i ovo želim podijeliti sa vama. Prije toga naravno želim pozdraviti Daniela koji je upravo u Pragu, ne znam da li se sjećate, imali smo prije nekoliko mjeseci nagradnu igru gdje sam ja darovao nekome vikend u Pragu. Kripto teme su počastile gledatelja koji je komentirao videa, imali smo izvlačenje i on je izvučen i evo on upravo se sada nalazi nekoliko dana u Pragu, tako da želim ga samo pozdraviti i zahvaliti se njemu i svima vama koji komentirate, uvijek vida i uvijek ulazite u izvlačenja. Jučer smo imali livestream, jučer smo isto podijelili u livestreamu dva novčanika, dva novčanika, Tangem, tako da imamo i jučer dva dobitnika. Pa eto čisto uvijek možete prokomentirati, dati neko svoje mišljenje i onda mi uvijek nekoga i nagradimo nekog sretnika. Večeras se vidimo u livestreamu, nemojte propustiti u 9 sati večeras na kanalu je livestream, tako da izdvojite nešto vremena, a mi sad da idemo u El Salvador, naravno, naravno moram reći, ništa na ovom kanalu nije financijski, niti kripto savjet, ja nisam financijski, niti kripto savjetnik, kripto tržište je rizično, ulazite na vašu vlastitu odgovornost. A mi idemo u El Salvador, zašto u El Salvador? Kakve veze mi imamo sa El Salvadorom? Pa ako smo u Bitcoinu, ako smo u kriptu, onda imamo, zato jer je El Salvador poligon za mnoge druge države i ako neke stvari prođu u El Salvador, uskoro možemo očekivati i u mnogim državama drugima da će proći, a El Salvador je odlučio napraviti još jedan brutalan po Otec. Već znamo sve ono vezano za vulkansku energiju, vezano za majinanje, vezano za sve smo mi to ispratili. Međutim, sada su odlučili u službeni kurikulum od svih public škola uvrstiti, znači, Bitcoin edukaciju. Do sada je već kroz njihove programe prošlo 25 tisuća učenika, a sada su odlučili u dodatnih 75 škola na najjače naložiti Bitcoin edukaciju i 150 profesora iz svih tih škola su poslali na obuku, na edukaciju, da bi sutra sve to znanje mogli prenositi desecima tisuća školaraca, desecima tisuća onih koji će živjeti u budućnosti koja nam dolazi stvar stvari, kad vidite ovakve stvari, uvijek osvijestite. Jedna zemlja, druga zemlja, treća zemlja, četvrta zemlja, bit će ih sve više, bit će ljudi sve više, sve više novih generacija, ali ono čega ne može biti više u cijeloj ovoj priči je Bitcoin. Svakako se vidimo večeras u 9 sati u live streamu, a do tada odaberite još koji video tu na kanalu, nemojte biti u zaostatku, komentirajte videa, lajkajte videa i možda vi uskoro osvojite neku od velikih nagrada koje spremamo. Veliki pozdrav!